izjednačići svoj državni rekord postignut prošle godine 57-79. Matija Gregurić je bio četvrti u bacanju kladiva s osobnim rekordom 67-60, dok je Martin Marković u bacanju diska bio šesti sa 55-88, što je i njegov osobni rekord. Valentina Bužarić nastupila na NCAA prvenstvu u SAD-u, osvojila je drugo mjesto u bacanju kugle s novim državnim dvoranskim rekordom 17-89. S ovim rezultatom Valentina je popravila svoj dvoranski rekord postignut u veljači ove godine, koji je bio 17-10, sa čak 79 centimetara. Pokazala da se nalazi u životnoj formi. Dakle, kad ovo iščitavamo, mi stvarno imamo sjajnu atletsku budućnost. Potencijal, ako ništa drugo, potencijal. I ne možemo zaboraviti dečka koji skače Horvata jako visoko sa motkom za naše uvjete. Da. Pa imamo sjajnih mladih imena, juniora, mlađih seniora u drugostim disciplinama koji su jako perspektivni i za koje se nadam da će kroz koju godinu biti isto vrhunski atletičari. Andreja, za kraj, kakav ti je plan i program sezona zime? Skidaš čarape, skidaš sve za sebe i kreće prema ljetnoj varijanti. Što te čeka? Ovako, najbitnije natjecanje sad u ljetnoj sezoni mi je Europsko prvenstvo u Cirihu, koje je u 8 mjesecu. Prije toga će biti Kup Europe, razni mitinzi. Rušenje rekorda još. Nadam se, kako sam krenula ovu godinu, bilo bi lijepo da tako i završimo. Završ, tako. Da.